Mlađi kadeti škole košarke Brod natječu se u skupini B Lige Slavonije i Baranje u kojoj je 7 klubova, dok je u skupini A 8 ekipa. Dvije najbolje iz svake grupe igraće dvokružnu ligu za prvaka, a prvak će ići na poluzavačnicu prvenstva Hrvatske. Već je sada jasno da će Vinkovci, koji su bez poraza, i škola košarke Brod osvojiti jedno od prva dva mjesta u skupini B, dok su dječaci trenera Fajdatića jedini poraz doživjeli u prošlom kolu baš u Vinkovcima. U ovom kolu mladi Brođani imali su nešto lakši zadatak, budući im je protivnik bio Đakovački 7, koji nema pobjedu, te je s 86-44 zabilježio i deveti poraz u sezoni. Već nakon prve četvrtine je bilo 28-6, a na poluvrijeme se otišlo sa 60-19. Igrači trenera Fajdatića su bili vidljivo bolji i kvalitetniji, te su do kraja uspjeli zadržati razliku od 42 koša prednosti. Domaći trener priliku je dao svim igračima, te su svi dobili pristojnu minutažu. Doduše, bilo je i pogrešaka na obje strane, što je razumljivo za ovaj uzrast, dok je za školu košarke Brod susret protiv Đakovačkog 7 bio samo malo lakši trening. Kod mladih Brođana je 5 igrača ubacilo dvoznamenkasti broj koševa, i to kapetan Filip Blažević 24, Sandro Rašić 20, Leon Fogadić 13, Josip Bilić 12 i Svanstoj Savljević 10 koševa. Pa je, da, uvježbali smo se dosta zašto smo ih pobjedili, 42 razlike i tako. Pa da, stisli smo ih odmah i poveli i onda smo uveli mali, eto. Da, najvjerojatnije ićemo u Final Four i onda na državno, najvjerojatnije. Znači, želimo podići rezultat, da se vježbamo što više i da odemo na državno, eto. Pobjedili smo u utakmicu, još samo par kola ima i onda ćemo u doigravanje ući i onda ako prođemo, odići ćemo kao prošle godine na prvenstvo Hrvatske. Prošlo kolo smo izgubili od Vinkovaca, ali eto, igrat ćemo još jednu utakmicu s njima prije kraja prvog dijela lige. Kod Đakovačkog 7 izdvojio se tek kapetan Ivan Miličević, koji je ubacio 16 poena. Pa imamo puno poraza. Treniram dvije godine i pa želim postići nešto. NBA, pa nismo, loše smo igrali. Nismo igrali obranu, ni na. Loše smo jako igrali, nismo igrali obranu, nismo se vraćali i napad nam nije bio dobar. Nikako, to je meni jako loše kako mi igramo. I nismo uigrani, a i nismo disciplinirani. Tako su mlađi kadeti škole košarke Brod nastavili borbu za obranu naslova prvaka na regiji Slavonije i Baranje, a u sljedećem kolu će u nedjelju 22. rujna od 15 sati gostovati u Županji kod istoimene domaće ekipe.